lijepo pozdravljam i najprije da kažem da mi je velika čast i zadovoljstvo i veoma sam zahvalna da me gospodin Sami Bajrami pozvao da se evo na svoj neki skroman način uključim u ovaj divan kulturni događaj. Mislim da je to zaista jedan od kulturnih događaja koji će se dugo pamtiti. Izložba se pojavljuje nakon dugog perioda autorovog odsustva iz javnog prostora, što je potrajalo više od 2,5 decenije. Svima koji smo poznavali djelo, bilo je to neobično, jer smo 80. godina prošlog stoljeća svjedočili Samirim čestim nastupima na skupnim izložbama udruženja likovnih stvaralaca Travnika i pozivima i učešću na likovnim kolonijama organiziran je više puta u Travniku, Jajcu, Zenici, Slavonskoj Požegi, Sarajevu, Kosovskoj Mitrovici, Kruševcu i tako dalje u drugim mjestima bivše Jugoslavije. Uvaženi poštovani gosti, sve vas lijepo pozdravljam i selamim. Čast mi je predstaviti vam se slikama i crtežima večeras nakon toliko godina. Da bi se realizovala ova izložba, najzaslužniji su Ministarstvo obrazovanja, nauke, mladih, kulture, sporta i sporta Srednjebosanskog kantona. Općina Travnik na čelu s načelnikom gospodinom Kenanom Dautićem, te javna ustanova Centar za kulturu, općini Travnik, koji su omogućili da slike koje ovdje vidite ugledaju svjetlo dana. Hvala direktoru Centra za kulturu, gospodinu Tajku Ganču, na divnim riječima i zahvalnici koju mi je uručio. Bez gospođe Fatime Masić i gospođe Ide Rančić, Salčić, ovo otvorenje izložbe ne bilo potpuno. I na kraju, ipak na vrhu ljestvice zaslužnih za realizaciju ove izložbe je moja porodica, koja je kao nesebična podrška bila vjetar u leđima i njima posebno veliko hvala.